raditi ono što volimo, spremno i odgovorno. Briljirati u onome što smo učili, prenoseći znanje i strast. Raditi na sebi i biti primjer drugima. Voditi i biti vođen stalnim dizanjem vlastitih limita. Nešto je što uspjeva samo najboljima. Zašto ne i tebi? Imaš završen fakultet, prijavi se na konkurs i postani oficir Oružanih snaga Bosne i Hercegovine.